U vijestima u pola sedam pogledajte. Šta o mogućnosti kompromisa u vezi sa spornim zakonom o slobodi vjeroispovijesti kaže predsjednik Milo Đukanović, a kako usklađenost vladinog prijedloga sa međunarodnim standardima vidi ombudsman Siniša Bjeković. Kako je na kraju direktorskog mandata u ASK-u optužbe protiv Mila Đukanovića vidio Sreten Radonjić i zašto je kritikovao neke crnogorske ambasadore. Božićno slavlje u domu porodice Martineti u Herceg Novom. Zašto su u Plužinama neki stanovi kupljeni preko Fonda za stambenu solidarnu izgradnju stavljeni pod hipoteku? Više u vijestima u pola sedam.